Draga braći i sestre, današnja čitanja govore nam o tome kako se Bog želi probiti u ljudski život. Bog je onaj koji poštuje našu ljudsku slobodu, onaj koji ne osvaja sa silom, nego s ljubavlju. U prvom čitanju čuli smo o propovijedanju svetog Stjepana. Kada je bio u toj sinagogi slobodnjaka, protiv njegovoga propovijedanja su se digli oni koji su pripadali toj sinagogi. To su bili ljudi koji su poštivali Mojsijev zakon, koji su znali sve propise i sva pravila, ljudi koji su bili vjernici, pravi vjernici. Kada nisu uspjeli sa svojim razgovorom pobijediti svetog Stjepana, kaže ovo čitanje kako su mu podmetnuli lažne svjedoke. Ali kada je pala priča tih lažnih svjedoka, kada je propalo njihovo svjedočanstvo, na koncu je Stjepan kamenovan. Što nam znači ovo čitanje? Na jednoj strani Stjepan govori o Bogu. Stjepan govori o ljubavi. Stjepan govori o Bogu koji je došao na ovaj svijet da nama ljudima dadne vječni život. O Bogu koji želi biti dio našega života kako bi nam dao dobro. Ali o Bogu koji očito nije dobrodošao. Zašto taj Bog kojega je Stjepan navještao nije bio dobrodošao u toj sinagogi? Zlo je prisutno na ovome svijetu. I zlo se bori protiv dobra čovjeka. Zlo želi osvojiti čovjeka. Koji je proizvod zla u našemu životu? Zlo želi da ja izgubim nadu. Zlo želi da izgubim vjeru u Boga. Zlo želi da izgubim ljubav prema Bogu i prema čovjeku. Zlo želi da ja budem suprotan od onoga što Bog od mene traži. Zlo želi da prijeđem na njegovu stranu. I proizvod zla je grijeh. Grijeh je svaki onaj trenutak kada odlučim raditi protiv Boga. Kada odlučim raditi protiv Božjih zapovjedi. I zašto mi ljudi činimo grijeh? Mi činimo grijeh kako bi nešto osvojili za sebe. Kako bi imali nekakav trenutačni užitak. Kako bi bili ispred drugoga čovjeka. Kako bi se pokazali ili veći, ili bolji, ili jači nego netko drugi. S jedne strane imamo Boga koji nas poziva da budemo sveti, da idemo onom uskom stazom, uskim putem koji vodi u Kraljevstvo nebesko, a s druge strane imamo zlo, imamo grijeh i imamo vlastitu volju. Mi ljudi nismo stvoreni da budemo zli. Mi ljudi nismo stvoreni da budemo u grijehu. Nego je to proizvod moga izbora. Jer sam odlučio da se ne želim pomučiti oko Boga. Jer sam odlučio da u svome životu želim imati nešto za sebe. Kakvi su naši životi? Koliko nas zanima Bog? Bog je onaj koji je od početka našega života prisutan uz nas. Bog je onaj koji je obećao da nikada neće zaboraviti ni na jedno svoje dijete. I Bog je onaj iz čijih ruku dobivam dobro. I sve mi to dobro znamo. Mi znamo da je Bog dobar. Mi znamo da nam Bog prašta. Mi znamo da nas Bog ljubi. Ali mi to najčešće iskorištavamo. Iskorištavamo to što znamo da je Bog možda i previše dobar prema nama. Da znamo da će nam Bog skoro sve oprostiti. Da će nam Bog uvijek progledati kroz prste.
da se uvijek možemo vratiti njemu i pokajati. Mi iskorištavamo onu najsvetiju ljubav, iskorištavamo ono najbolje srce prema nama ljudima. Iskorištavamo ga jer mislimo na vlastito dobro. Mislimo samo na sebe. U današnjem evanđelju ljudi su išli za Isusom, odnosno tražili su Isusa i sa svojom mlađom su otišli potražiti njega i njegove učenike. I kada su došli do Isusa, Isus je rekao da oni ne traže ono što je vječno, nego da su došli tu do njega da bi se nahranili. Došli su kod njega jer su vidjeli da je učinio čudo, da ih je već nahranio i došli su misleći na svoje dobro. Tako se i mi nekada ponašamo prema Bogu. Od njega očekujemo sve gotovo. Od njega očekujemo da će se on za sve pobrinuti, a mi ne moramo ni prstom mrdnuti. Jednostavno, naučili smo na ovome svijetu najviše voljeti besplatno. Najviše voljeti ono što nam se daje džaba. I postali smo nekako robovi toga. Gledamo tko će nam što dati. I navikli smo se na nekakav život u kojem se možda najmanje trudimo. Život u kojem mislimo samo na sebe. Život u kojem netko treba meni služiti. U kojem se netko treba meni klanjati. I jednostavno, ono što se meni ne sviđa i onoga tko se meni ne sviđa, ja odbacujem i ne dajem mu nikakvu priliku. Mi često propitujemo Boga. Kada je sve dobro u mome životu, tada mi Bog ne treba. Bog mi ne pada na pamet. Kada je sve dobro u mome životu, ja surađujem sa grijehom. Kada je sve dobro u mome životu, ja se ne sjetim molitve. Kada je sve dobro u mome životu, neće mi biti ništa ako ne odem na svetu misu. I svoje vrijeme ne provodim s Bogom. Ne iskorištavam ono svoje vrijeme i svoje dane i sve one darove koje mi Bog dao da produbim svoj odnos s Bogom. Ali kada naiđem na prvi problem, odmah se pitam, postoji li Bog? Zašto me je Bog zaboravio? Zašto Bog na mene ne pripazi? Zašto Bog ne vidi kako se ja patim? Bog mene ništa ne može tražiti, ali ja ću njega tražiti sve. Kada bi netko došao vama, s kim nemate nikakve veze, s kim možda godinama niste razgovarali, koga niste sreli mnogo godina, kako bi se vi ponašali kada bi vas takav netko tražio uslugu? Veliku uslugu. Vjerujem da bi ga većina ljudi odbila. Jer se ne poznajemo. Jer nemamo ništa zajedničko. Jer ga se više ne sjećamo. Ali ja znam kakav je Bog i to spremno iskorištavam. Za čovjeka koji je Božje stvorenje, koji je dragocjen u očima Božjim, bore se dvije sile. Bori se Bog i bori se zlo. Da osvoji mene i tebe. Da zaboravimo na Gospodina. To je ono što zlo od nas traži. Da posumnjaš. Da odustaneš. Da se prestaneš boriti. U današnjem evanđelju Isus govori onima koji su se došli nahraniti, onima koji su došli da im Isus besplatno dadne kruha i oni će otići kad se najedu. Isus im kaže kako trebaju raditi. Kaže, radite, ali ne za hranu propadljivu, nego za hranu koja je nepropadljiva, hranu koja je vječna. Zašto Isus kaže radite? Zašto ne kaže čekajte?
Zašto ne kaže sjednite i ja ću vam sve dati? Zašto ne kaže pričekajte? Nego Isus kaže radite. Mi smo suradnici Božji. I mi smo oni koji trebaju svoj život iskoristiti za dobro. Što sam ja do sad uradio za svoga Boga? Što sam do sad uradio za drugoga čovjeka? Što sam do sad učinio u svome životu da se Bog po meni proslavio? Jesam li učinio dobro ljudima s kojima živim? Jesam li ja onaj zbog kojega je netko zahvalan Bogu? Jesam li onaj koji dovoljno ljubim, koji imam razumijevanja za drugoga čovjeka, onaj koji oprašta drugome čovjeku? Jesam li ja onaj koji je spreman biti sa Bogom? Onaj koji je spreman više moliti? Onaj koji je spreman ljubiti svoga gospodina? Ili sam prema Bogu onakav kako meni odgovara? Mi se ponašamo najčešće kao da je Bog naš sluga. Kao da Bog nama treba polagati račun. I mi često tražimo ono što je ovozemaljsko. I ljutimo se ako nije onako kako mi to želimo. Mi smo prijatelji Božji i to prijateljstvo je u dobru i zlu. I u tome prijateljstvu ja trebam ostati vjeran Bogu. I pod svojim križevima i u svojim mukama i u svim poteškoćama života znati da je Bog onaj jedini na kojega mogu i trebam računati. I zato u vrijeme kada je sve u redu u mome životu trebam se sjetiti i zahvaliti Bogu što je sve u redu. Trebam se sjetiti da je Bog onaj koji se treba poslužiti mojim životom. Da je Bog onaj preko kojega treba ići moja ruka koja treba biti milosrdna, koja treba biti puna ljubavi, koja treba biti darežljiva, koja treba opraštati, jer je to ono na što nas Bog poziva. Ne poziva nas Bog na nekakvu veliku filozofiju. Ne traži Bog od nas nešto što je nemoguće. Ne traži Bog od nas da mi ostvarujemo nekakve svoje lude zamisli. Nego Bog od mene traži da ja budem poput drugoga Krista. Da ja budem onaj po kojemu će Božja ljubav osvajati ovaj svijet. Koliko ljudi je kraj nas prošlo koje smo mogli osvojiti za Isusa Krista? Koliko ljudi smo propustili koji su možda bili potrebni naše pomoći? Koliko puta smo mogli drugome čovjeku učiniti dobro u njegovome životu, a to namjerno nismo učinili? Koliko puta sam mogao drugome čovjeku oprostiti, ali ja to nisam htio? Koliko puta sam mogao učiniti dobro drugome, ali mi se nije dalo? Koliko puta sam mogao otići na svetu misu, ali nisam htio? Koliko sam vremena mogao moliti, ali mi se nije dalo? Draga braćo i sestre, mi smo svi gospodari svoga života. I mi biramo hoćemo li ići za Bogom ili ćemo ići za svojom ugodom. Hoćemo li ići za svetim ili ćemo ići za nečim što je propadljivo. Je li mi stalo do vječnosti ili mi je stalo do mojih hirova? Je li svoje vrijeme upotrebljavam pametno? Je li svoje darove iskorištavam onako kako treba ili ih trošim u ludo? Draga braćo i sestre, neka nam Bog dadne snagu da uvijek idemo njegovim putem i borimo se za vlastito spasenje i za onu hranu, nebesku hranu, koja nikada neće propasti, jer je to hrana koja nas vodi u Kraljevstvo nebesko. Amen.